Izvješće ravnateljstva civilne zaštite o dnevnom broju oboljelih. Grad Samobor pomaže ugostiteljima jednokratnom novčanom pomoći. Održana konstituirajuća sjednica Savjeta mladih u Zaboku. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Donosimo izvješće Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske o dnevnom broju oboljelih. Na području Zagrebačke županije danas je zabilježeno više novih slučajeva zaraze koronavirusom nego tijekom jučerašnjeg dana. U Hrvatskoj je u posljednja 24 sata zabilježeno 365 novih oboljelih i 24 preminulih uslijed zaraze koronavirusom. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je ukupno 2291. Među njima je 829 pacijenata na bolničkom liječenju, od čega na respiratoru 74 pacijenta. U posljednja 24 sata testirane su 6072 osobe, a oporavilo se njih 269. U samoizolaciji je trenutno 11475 osoba. Današnje izvješće o koronavirusu i broju oboljelih do 10 sati na području Zagrebačke županije broji 55 novih slučajeva. Prema podacima njihova Zavoda za javno zdravstvo, ozdravilo je 10 osoba, a trenutno su aktivna 263 slučaja. Kako bi pomogao ugostiteljima na svom području, grad Samobor osigurao je iznos od 5000 kuna jednokratne pomoći svim ugostiteljima na svom području. Do sad je grad pomagao ugostiteljima u vidu ukidanja poreza na potrošnju. Nove mjere Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske, koje su stupile na snagu 15. veljače, uključile su otvaranje određenih gospodarskih subjekata, no i dalje ne pružaju bolje uvjete za rad ugostitelja, koji su ovom krizom najviše pogođeni. Na tragu toga, grad Samobor svim će ugostiteljima osigurati iznos od 5000 kuna jednokratne pomoći, a odluka će stupiti na snagu nakon što je potvrdi gradsko vijeće krajem veljače. Grad Samobor je također sukladno zamolbi ugostitelja donio odluku kojim se omogućuje da svi ugostitelji koji imaju tende, odnosno druge pokretne naprave za potrebe terase, da iste u zimskom vremenu ne moraju micati s navedenih površina, jer to iziskuje dodatni trošak za ugostitelje. Najveća pomoć ugostiteljima do sada je ukidanje poreza na potrošnju, koji se na području grada Samobora ne naplaćuje od 1. siječnja, a do sada iznosio 3%. U Zaboku je konstituiran novi saziv Savjeta mladih za razdoblje 2021. do 2024. godine. Za predsjednicu je jednoglasno izabrana Mihaela Visinski. U Gradskoj galeriji Zabok jučer je održana konstituirajuća sjednica Savjeta mladih, saziv od 2021. do 2024. godine. Za novi trogodišnji mandat izabrani su Mihaela Visinski te zamjenica Danijela Krzner, Sandra Plečko te zamjenik Bojan Bjelja, Lada Iveković, zamjenica Nika Žigman, Magdalena Škreblin, zamjenica Katarina Kovačević i Matija Kunović sa zamjenikom Karlom Kunovićem. Sjednicu je vodila zamjenica gradonačelnika Valentina Đurek, a za predsjednicu je jednoglasno izabrana Mihaela Visinski. U nastavku sjednice zamjenica gradonačelnika Valentina Đurek predstavila je okupljenima lokalni program za mlade, uz riječi kako je on svojevrsna smjernica za njihovo djelovanje i osmišljavanje aktivnosti. Dok je pročelnica Ureda grada, Natalija Gretić, novim članovima Savjeta mladih poručila da su im vrata grada uvijek otvorena, a svi zaposlenici na raspolaganju. Novoizabrana predsjednica Mihaela Visinski zahvalila se prisutnima na ukazanom povjerenju i najavila organizaciju raznih događaja čim popuste epidemiološke mjere. U općini Klinča Sela traju radovi na izgradnji nove sportske dvorane koja se gradi uz novu zgradu osnovne škole u Klinča Selima. Osim za korištenje od strane škole, dvorana će biti na raspolaganju za korištenje i ostalim stanovnicima s područja općine. Mogu sa zadovoljstvom reći da u ovom trenutku u općini Klinča Sela se radi da nova sportska dvorana koja će biti na korist našim učenicima, profesorima, isto tako i svim rekreativcima i sportašima s područja općine Klinča Sela, a vjerujem da će jako dobro doći i našim umirovljenicima koji će
jedan dio svojih aktivnosti moći provoditi u toj dvorani. Htio bih iskoristiti priliku i zahvaliti Zagrebačkoj županiji, s obzirom da županija u 100% iznosu financira izgradnju sportske dvorane, i mislim da je to isto tako jedan dobar primjer županije koja tako se odnosi prema školstvu i svemu razvoju na području općine grada. Grad Zaprešić otvorio je račun posebne namjene humanitarne aktivnosti za pomoć građanima Zaprešića stradalima u potresu. Do danas, 18. veljače u 8 sati, na račun je uplaćeno 499.525 kuna i 87 lipa. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Naše vijesti pratite danas u 17.30, a do tada lijep pozdrav!